Sa prvenstva Republike Srpske, mlađi pioniri košarkaškog kluba Leotar vratili su se kao šampioni, dok su pioniri osvojili drugo mjesto. Iz košarkaškog kluba Leotar istakli su da su zadovoljni ovim plasmanima, te su najavili da će se ove godine po prvi put održati ljetni košarkaški kamp. Titulom prvaka Republike Srpske mogu se pohvaliti mlađi pioniri košarkaškog kluba Leotar. Iz kluba su poručili da je ovo samo vjetar u leđa, da još bolje treniraju kako bi napredovali, te da im ova titula veoma znači. Generalno i polufinalni i finalni turnir izgledao jako dobro, sa dosta kvalitetnih utakmica, rezultatski neizvjesnih, koje su najbolje za napredak ovih malih, mladih dječaka. Prvu utakmicu u finalnom turniru protiv Prnjavora, koja je ozbiljna ekipa, imaju 2-3 dječaka koja su jako dobra, simpatična. Ušli smo pod nekim pritiskom, što je normalno za neko finale, međutim, Luka Mali Jovanović je pogodio 3-3 za 3 poena i tako je pokrenuo cijelu ekipu. Pa, s obzirom da smo osvojili prvo mjesto, ja sam prezadovoljan. Pripremali smo se, kao što je trener već rekao, iz utakmice u utakmicu i stigli smo do finalnog turnira gdje smo zasluženo osvojili prvo mjesto. Pioniri košarkaškog kluba Leotar osvojili su drugo mjesto na prvenstvu Republike Srpske. Ovom prilikom su istakli da je konkurencija bila jaka, te da su veoma zadovoljni postignutim rezultatima. Na polufinalno smo imali sve 3 pobjede. Na finalnom turniru protiv borca iz Banja Luke u jednoj sjajnoj utakmici koja je vrijedila više nego sve ovo što smo igrali možda do sada i za ove djecu i za mene kao trenera, ostvarili pobjedu. Kako mislim da smo pobjedili kvalitetnijeg protivnika, ali neko naše ekipa ima nešto u njima, neko drugarstvo, neka energija, neko ludilo i uspjeli su. Što se tiče te utakmice protiv Zvornika, to je bila najbolja utakmica koju smo odigrali u cijeloj sezoni. Pobjedili smo sa 19 poena razlike, ušli smo sa velikom energijom u tu utakmicu i održali smo je do samoga kraja. Što se tiče finalnog turnira, tu smo pobjedili borac koji je možda čak i malo kvalitetniji od nas, ali uspjeli smo da izborimo pobjedu. Iz košarkaškog kluba Leotar najavili su da će se ove godine po prvi put održati ljetni kamp koji će okupiti mlade košarkaše iz regiona.